Večera su dodjelom nagrada završene 32. Gaveline večeri. Tijekom 11 večeri gledatelji su mogli vidjeti i usporediti kazališne uspješnice iz Šibenika, Rijeke, Beograda, Splita, Maribora, Virovitice i Zagreba. Evo tko je sve nagrađen. Nagradu za najbolju žensku ulogu dobila je slovenska glumica Nataša Matjašec-Roške za ulogu Medeje u istoimenoj produkciji Slovenskog narodnog kazališta Maribor. Rezovi koji su bili napravljeni u sam tekst, da on zvuči suvremeno, više urbanizira ili civilizira u ta tijela čovjeka odavde, iz tog vremena, a ne od prije. Medeja redatelja Olivera Frljića istodobno je proglašena i najboljom predstavom Gavelinih večeri. Pa naša Medeja je onakva kakav je i suvremeni kontekst, znači prava žena i dalje su ugrožena, mi živimo u jednom patrijarhalnom modelu, Hrvatska je savršen primjer za to. Glumac koji je ostavio najveći dojam na ocjenjivački sud, pa mu je i pripala titula najboljega, je Siniša Popović za ulogu Nikole u predstavi zagrebačkog HNK Ljudi od voska Mate Matišića u režiji Januša Kice. Meni je veliko zadovoljstvo što primam ovdje ovu nagradu na Gavelinim večerima. Konkurencija ovu nagradu čini i laskavom i zaista se osjećam zahvalno. Nagrada za najbolju režiju pripala je Dori Ružđak-Podolski za predstavu ZKM-a Črna mati zemla prema hit romanu Kristijana Novaka.